10. srpnja 1856. godine u Smiljanu, pokraj Gospića, rodila se osoba koja je promijenila svijet. Ta osoba je Nikola Tesla. Krajem 19. stoljeća Nikola Tesla je sagradio stroj kojim je htio pomoći čovječanstvu. No, umjesto toga je stvorio stroj koji je mogao uništiti čovječanstvo. Odlučio je uništiti stroj i odnijeti tajnu sa sobom u grob. Je li uspio? I sada, 100-tinjak godina kasnije, postoji li mogućnost da tajna bude otkrivena i čovječanstvo bude uništeno? A mister, moram ti nešto reći. Bog.